Nakon HSLS-a potporu SDP-ovoj kandidatkinji za gradonačelnicu Bjelovara Vanji Posavec dao je i HSS. Svi zajedno danas su se s građanima družili na gradskoj tržnici. Na Veliki četvrtak uobičajeno velika gužva na Bjelovarskoj tržnici. Idealno je to vrijeme za kavu koju su s građanima popili SDP-ovi HSLS-ov kandidat za župana Vedran Babić i njegova stranačka kolegica Vanja Posavac, iza koje sada stoje 3 stranke u utrci za čelnu fotelju grada Bjelovara. Ja sam uvjerena da će i na ovim lokalnim izborima pobijediti građani jer SDP radi za građane, a ova koalicija SDP, HSS, HSLS je koalicija koja upravo želi osluškiva građane i želi Bjelovar povesti u bolju budućnost i ono što je dobro za njih, a ne za one koji su na vlasti. U gradskoj vlasti nadaju se sudjelovati i HSS-ovci, sada s novim koalicijskim partnerima. Ono što nas spaja, u svakom slučaju mogu reći da je to problem socijalnog pogleda na naše građane koji izuzetno teško žive i u tom pogledu mislim da možemo pružiti maksimum od poljoprivrede, gospodarstva i boljeg života i uvjeta i u gradu i u prigradskim naseljima. Okosnica programa, kojeg će, kažu, predstaviti uskoro, je gospodarstvo. O njemu je aktualna gradska vlast, tvrde, vodila malo računa. Politika primjerice prema gospodarstvenicima, politika prema našoj najvećoj tvrtki koja je Elektrometal, neodgovorno ponašanje u toj tvrtci, naglo nas jednostavno na to da moramo popustiti, da moramo krenuti u priču koja nudi promjenu. Mislim da SDP, HSLS i HSS nude promjenu političke garniture, nude neke nove ljude koji možda mogu ovaj grad učiniti boljim. Konačno da se u Bjelovaru brine o gospodarstvu, da se brine o poduzetnicima, obrtnicima, o građanima, a ne o tome tko će i na koji način više novaca ugrabiti. Tko će ugrabiti sa svojim imenima i programima najviše glasova na lokalnim izborima, ostaje za vidjeti.